A stručnjaci tvrtke Genos prvi su put u Hrvatskoj metodom analize DNK identificirali 4 žrtve iz Drugog svjetskog rata čiji su ostaci pronađeni kod Ljubuškog 70 godina nakon ubojstva. Konačno su istinu doznali članovi njihovih obitelji. Pod kraj 1944. otac Ruže Barišić otišao u Ljubuški i više se nije vratio, kao ni još 11 muškaraca iz toga kraja. Njihove obitelji sumnjale su da su ih ubili partizani, ali su tek pod kraj 80-ih skupili hrabrost i zapalili prvu svijeću na zajedničkoj grobnici. 70 godina od ubojstva njihovi su posmrtni ostaci identificirani DNK analizom. Suze žalosne i radosne. Eto, da dođe među nas tek. Ništa vam drugo ne mogu reći. Nije lako o tome govoriti, jer pamtim sve. Eto. Među identificiranima je i otac Joze Dedića. Ubijeni su, kaže, iz osvete, nevini i bez suđenja, a takvih grobnica u Hercegovini ima još. Ma osjećaj je, kažem, pravi. Ipak, nakon 70 godina moću oca zakopati sa majkom. Prinijeti u grobnicu. Da mogu paliti svijeću normalno i donijeti svijeće. U zajedničkoj grobnici kod Ljubuškog pronađeni su posmrtni ostaci 12 Hrvata i Bošnjaka. Identifikacija preostalih je u tijeku. Ja naravno moram ovdje istaknuti da je ovo nakon 70 godina riješeno jedno od najvećih misterija sa tih prostora, a znanstvenici Genosa, naša ekipa je omogućila u službenoj znanstvenoj literaturi da od današnjeg dana postoji mogućnost identifikacije stotine tisuća žrtava rata, Drugog svjetskog rata na bilo kojem teritoriju. S obzirom na broj masovnih grobnica, forenzičari bi mogli imati puno posla, no vrijeme ubrzano radi protiv njih. Djeca žrtava sve su starija, a bez njihova biološkog traga nema ni identifikacije.